Zbog značajnog porasta cijena građevinskih materijala ili ostalih sastavnih dijelova jediničnih cijena u graditeljstvu o kojima smo već puno puta pričali, Hrvatsko društvo konzultantskih društava u graditeljstvu, čiji je jedan od osnivača i Hrvatska komora inženjera građevinarstva izradili su prijedlog metodologije promjene ugovornih cijena u graditeljstvu i poslali su nedavno na adrese mjerodavnih ministarstava, voditelj radne skupine. Tog prijedloga je naš gost Branimir Bosan predsjednik uprave centra za organizaciju građanja. Dobro vam jutro. Dobro jutro. E sad malo situacija s cijenama, mislim vidimo da i kad ne znam, pituramo sobu u našem stanu, ovaj taj trošak se povećao, da ne govorim kada je riječ o velikim projektima, infrastrukturnim projektima, kakva je sad situacija, jel taj rast stao, rast sirovina, građevinskog materijala, usluga. Ne, rast cijena nije stao i ne zna se zapravo kada će stati, ali to je krenulo još 2021. kad se polako su ekonomije počele otvarati, znači kad je COVID počeo polako popuštati i prvi boom je bio u petom mjesecu 2021. Tada je bila situacija da zapravo dogodio se recimo kolaps u sustavu transporta i odnosno snabdijevanja i zato su neki materijali kao što su Čelici, drvo i plastika praši su naglo ovoga plastika zbog nafte su porasle cijene i to je bio prvi udar. Koji se A mi to... puno uvozimo? U principu to sve uvozimo. Mhm. Nažalost i drvo uvozimo ovoga A, i ta, tada je praši se se taj trend primirio negdje do devetog mjeseca. U devetom mjesecu došao je novi udar, a to je porast cijena nafte. Cijene u, u devetom mjesecu su otišle sa 60 dolara po barelu na 80 dolara po barelu i tada je zapravo eksplodiralo i to je krenulo u desetom mjesecu. Od desetog mjeseca je trend uh, konstantnog rasta cijena koji se možda malo primirio u prvom mjesecu. Kad kažem primjer, je ostao na tom nivou, znači nije rastao, ali onda se se dogodio ponovo rat u Ukrajini i tada je zapravo još veći rast, još ta krivulja postala još okomitija. E sad ove velike tvrtke, građevinari koji sudjeluju su u velikim projektima koji su već ispotpisali ugovor po određenom troškovniku, cinovniku i tako, su u problemu. E, vi ste između ostalog, dakle, ste se okupili i izradili ste sad jednu metodologiju e, promjene ugovornih cijena. Ko, ko, koja je bila namjera? Ja se sjećam samo kad je, kad je bilo vezano za obnovu, pa smo ministra Paladina pitali, pa je on rekao mogu cijene i padati. Dakle, mi ne znamo što će, će, će biti. Da. E, zapravo, koja je bila namjera? E, znači, e, tamo u, des, u os, krajem osam mjeseca već je komora, Hrvatska gospodarska komora potakla pitanje rasta cijena na temelju ovog prvog buma. Vlada je odgovorila zaključkom krajem des, 9. mjeseca, znači tridesetdevet donaz zaključak, koji daje zeleno svjetlo javnim poduzećima da krenu razmišljati o sanaciji eventualno te, o, o promjeni ugovora međutim tamo točka jedna broj dva je zapravo se oslonila na zakon o javnoj nabavi i tu je uvijek kad uđemo u te pravne probleme tu nastanu onda i problemi i nažalost do danas nije se zapravo ništa postiglo po tom pitanju ministar butković je pokrenuo negdje krajem drugog mjeseca pitanje rasta, formirao radnu skupinu unutar ministarstva. Međutim, evo, obećao je negdje kraja četiri mjeseca početkom da će izaći ova metodologija isto praši to čekamo i temeljem toga svega zapravo udruga je pokrenula jer smo vidjeli znači, tko predstavlja udrugu mislim udruzi su zapravo najveća konzultantska društva u hrvatskoj koja rade na najvećim projektima mm -hmm. Kad kažete ministar butković dakle to, taj resor je važan jer su zapravo najveću financijsku težinu imaju ovi prometni jel, Točno. infrastrukturni projekti A, u strukturi u stru, kompletnoj strukturi građanskog prometa u Republici Hrvatskoj uh, prometno zauzima 32%. Prema uh -huh. tome, tu je sigurno, znači pojedinačno to je sigurno na, na, najveći, najveći uh, udio i sigurno da su to među najvećim projektima. Da, uh, I na, Temelju toga u odnosu na obnovu sad jel možemo to učiti raspraživati neusporedivo. Ne Zato je trideset dva posto vam je negdje oko deset znači to je godišnji promet negdje oko devetpet milijardi a cijela uh, obnova se uh, u principu kreće oko 6,5 milijardi. Mm. Prema tome, znači, to, to su uh, različiti odnosi. Međutim, svako ima, svaka grana ima svoje izazove. Mm -hmm. A sad, ono da se na one namjere, uh, zapravo, i onda smo vidjeli da jednostavno nemamo ovoga, da projekti staju, da će projekti stati. I mi smo pokrenuli zapravo inicijativu da struka odredi metodologiju. On, sta, naše stajalište je da ministarstvo treba odrediti pravni okvir jasno treba dati skraću kažem kuharicu temeljem članka toga temeljem članka mm -hmm. toga znači pokrenite jednostavno promjenu uh, ugovora da a struka treba definirati e, metodologiju Dobro ali imate li vi uporište u, u zakonu za to može li se ili piše uslijed kojih okolnosti se taj ugovor pa tako i e, cijena koja je potpisana može mijenjati e, Znači postoje Zakon o obveznim odnosima, znači ja prvo evo ja nisam pravnik ali uh -huh. u, u tom dijelu mogu ovoga, taj dio komentirati, znači Zakon o obveznim odnosima članak 627, koji jasno kaže ako se cijena, znači ako ne fiksne cijene e, su veće od 10%, tada uh, izvođači imaju pravo na razliku u cijeni. Znači 10% je rizik izvođača, a sve ostalo je rizik naručnika. Ok, budući da to sve poskupljuje i sirovine i um, kompletan uh, projekt, tko onda namiruje dakle, naručitelj um, ovaj ostatak, um, dakle ako bi se tu rasteretili um, izvođači, um, to znači za naručitelja ukupno dakle, skuplje projekte da naravno znači, u, ugovor je uvijek zapravo dogovor dviju strana znači s jedne mm -hmm. strane imate naručitelja s druge strane imate izvođača znači izvođač uh, preuzima rizik za tih 10%, posto mm -hmm. a naručitelj preuzima sve ostale rizike dobro ovdje imamo državu imamo i uh, neke projekte koji su pokriveni uh, europskim fondovima tu vjerojatno neće doći do promjene jer je to sve izračunato u cenat Uh, pa ovako, uh, znači, uh, u ukupnoj strukturi građevinarstva uh, javni naručitelj on sudilo negdje sa 63%. Uh -huh. Prema tome mi razgovaramo cirka sad ono što razgovaramo, 63%, a pitanje privatnog sektora njega će izregulirati tržište. Uh -huh. Tako da, ali ovo je javni sektor i tu u svakom slučaju uh, praći mi imamo Znači naručitelji su ti koji će podnesti tu razliku u cijeni i oni će znači pitanje znači objekata, projekata koji su financirani iz Europe vode se razgovori sa Europskom zato jer Europskom je isto svjesna i ovih promjena i tako dalje. Da li je moguće da se praktički promijene te cijene? Ono koliko ja znam, znači mi imamo pozitivan odjek od Europe da se promijene nemamo dozvolu da se krene u promjenu cijene, zato jer imamo i zakonodavni okvir. Zato jer to su sve zakoni koji su vrijedili u trenutku nabave. A jeste dobili kakvu reakciju već iz ministarstava od ministarstava, u principu da, dobili smo reakciju, praši, tražene su još nekakve dodatne analize od nekih javnih poduzeća, dodatne analize se rade, one će mm. biti gotove krajem mm -hmm. ovoga, ovog tjedna i u principu onda kad prikažemo to, ono što je ključ, mi očekujemo danas da se na vladi donese zaključak mm. koji će zapravo definirati taj pravni okvir naručiteljima, da ru, naručitelji mogu uh, krenuti u izmjenu ugovora. Mm -hmm. Još samo jedno pitanje, kratko za kraj. Znači li to da ako vam se ne promijene ti troškovnici, da će doći potencijalno do nekakvih zastoja u ovim velikim projektima, tipo, ne znam, Pelješki most i sl. Samo tu mala ovoga, mm -hmm. digresija. Neće se mijenjati troškovnici, da troškovnici ostaju okay, isti, nego, nego samo se računa razlika. Da, ugovor, računa se samo razlika na, na razlika na cijenu, a projekti u svakom slučaju ne da će stati, nego će neki, projekt, neki projekti već staju. Znači neki projekti već staju. Još ovi najveći, kao što su recimo izgradnja pruge od Križevaca prema granici, pa onda dole pristupne ceste na Pelješkom mostu, pa obilaznica Omiša, pa obilaznica Rijeke i tako dalje. Ti projekti nisu stali, ali ne možemo reći da nisu usporili. Gospodin Bosanas, hvala vam. Pratit ćemo što će reći da. vlada na ovu temu. Hvala vam. Mi u ovim trenucima selimo se